Četvrto je poštovana Ermina Lekaj Prljaskaj u ime zastupnika HNS-a, HSU-a i nezavisnih zastupnika. Poštovani potpredsjedniče, uvažene kolegice i kolege. Posljednjih tjedana svjedočimo sve izraženijoj isključivosti u javnom prostoru te srozavanju političke i parlamentarne kulture. Govor mržnje, netolerancija, uvrede, pomanjkanje pristojnosti i neuvažavanje različitosti postaje naša svakodnevnica. I ova saborska govornica vrlo često postaje platforma za uvredljivu i nekontroliranu komunikaciju koja kontaminira javni prostor. Zbog prikupljanja jeftinih političkih bodova ovo mjesto nepotrebno postaje točka raspirivanja mržnje i netolerancije. Sve češće svjedočimo izuzetno grubim i neprimjerenim verbalnim ispadima te sramotnim postupcima posebno usmjerenim prema zastupnicama i to na osobnoj razini što smatram ne samo kršenjem elementarne pristojnosti već i oblikom najgrublje diskriminacije. Pomanjkanjem kulture javnog dijaloga i izbjegavanjem odgovornosti čini mi se da idemo korak unatrag. Dopuštamo da nam se društvo segmentira dok se tolerancija kao vrijednost koja u sebi integrira ljudska prava, pluralizam i demokraciju gura na margine društva. Osobno se zalažem za otvorenu i argumentiranu komunikaciju temeljenu na povjerenim činjenicama i smatram da bi politička i moralna odgovornost trebale predstavljati prioritet u obavljanju javne dužnosti. Upravo su zbog ignoriranja političke i moralne odgovornosti građani izgubili vjeru u politički sustav i sve ono dobro čime kvalitetna politika rezultira. Govor mržnje i prijetnje nisu samo poraz pojedinca već čitavog društva koje želi napredovati. Vjerujem da svi mi ovdje želimo da naše društvo napreduje. Ne smijemo nikada zaboraviti da mi kao zastupnice i zastupnici izabrani od strane građana imamo daleko veću odgovornost za svaku izgovorenu riječ i da povjerenje koje su nam građani ukazali moramo svakodnevno svojim radom i ponašanjem opravdati. Stoga zajedno pokažimo ne samo deklarativno već i vlastitim primjerom da kultura dijaloga, iznošenje činjenica i argumentirana i civilizirana obrana stavova mogu biti njegovani i u hrvatskom parlamentu. Zahvaljujem. Hvala.